Dakle, razmnožavanje svijesti i dolazak do situacije u kojoj postoji jedan odvojeni dio je jednostavno nužan zbog same prirode svijesti. Nije to neka greška. Nije greška u pitanju. Pa čak ni ovo zaboravljanje nije greška u pitanju. To je nešto što će se sasvim sigurno dogoditi na jednom mjestu. Međutim, ono što sada ta odvojena svijest zaboravljena, tu negdje možemo u biti locirati nastanak Atmana. Tu negdje je nastala naša duša. Ti tragovi osobnosti su ti tragovi zaborava, koji je taj mali dijelić čiste svijesti zapravo izrazio u jednom trenutku razvoja. I ono što se događa sa tim zaboravom je u biti mogućnost da funkcionira odvojeno. Dakle, ne samo zaborav na cjelinu je stvorio tu odvojenost. Dakle, zaboravili smo da smo dio cjeline i stvorili smo svijet odvojenosti. U tom svijetu odvojenosti postoji u biti mogućnost da mi donosimo odluke. Rađa se slobodna volja i naša želja, impuls je da se vratimo natrag k cjelini, natrag ka spoznaji. I u biti kroz tu odvojenost, kroz svaku sljedeću odvojenost, zadaća toga je vraćanje natrag i ponovno povezivanje sa cjelinom. Ali ni to nije pogreška. Zbog toga je cjelina se na taj način širi, na taj način iskušava novo blaženstvo, novu svjesnost. Dakle, taj cijeli proces nije nešto krivo. On je jednostavno takav kakav je i događa se po sili svjesnosti. Sve što možemo iz njega izvući je da zapravo zadaća svake pojedine odvojenosti je da se ponovo vrati u cjelinu. Ali što će se dogoditi nakon kad se vratimo u cjelinu? Ta cjelina će se opet razmnožiti i opet će početi sve iz početka. Dakle, kao što je prije rečeno, želja za postankom je vječna. Ona je utkana u svjesnost sama. Budući da je svjesnost, ona će se uvijek razvijati, ona će uvijek ići dalje, dalje i dalje. Dakle, čak ni to zaboravljanje veze sa cjelinom gdje nastaje duša i nastaje atmen nije problem. Međutim, na onim već stvarno dalekim cijepanjima, tu već može doći do slijepih ulica, može doći do pogrešnih odluka, može doći do dugotrajnih u vremenu održavanja te odvojenosti i tu nastaje naša ljudska patnja i naš ljudski problem sa životom. I tu je mjesto gdje mi onda govorimo o ciklusu karme kojeg smo pokrenuli i želimo iz toga izaći. Ali zašto želimo izaći iz ciklusa karme? Zato da ne stvaramo tu slijepu ulicu. Zato da bi se nastavak širenja svjesnosti mogao odigravati bez prepreka. Ne zato da bi se to zaustavilo. Dakle, ne zato da bi se stvaranje zaustavilo, nego zato da bi se nastavilo bez prepreka. Stvar je u tome da mi svojom karmičkim ograničenjima ne da smo zapeli u stvaranju pa moramo sad iz toga izaći. Ne, mi smo zaustavili stvaranje i to je problem. Pa se moramo vratiti na ono mjesto gdje to stvaranje ide nesmetano. I to je smisao i cilj joge. Dakle, joga nije ovdje da bi naš život prokazala kao iluziju, kao nešto što ne vrijedi, nego da bi maknula tu iluziju koja je dovela do zaborava i da bi nam omogućila da živimo stvarni život, a to je život stvaranja, odnosno konkretno sustvaratelja, kao što ćete vidjeti sutra u posljednjim podukama.